Dobar dan svima, evo jedan video na temu braka i djece s poteškoćama u razvoju. Što i kako, vrlo često mi dolazite s tim i vidim da puno od vas ima upitnika i ne zna kako i muči se u tom odnosu kako postići balans, da dijete nije zakinuto, da partner nije zakinut, da ostala djeca, ako imate više djece, nisu zakinuti. I zaista tu vrlo često vlada kaos. Ja sam nedavno pročitala članak, kaže 50 do 60% brakova djece s poteškoćama u razvoju se raspada. I od toga, ovo je još više šokantno, 80% čak djeca koja su iz spektra autizma, znači njihovi roditelji se razvode. Znači veliki je pritisak, velika je težina na roditeljima. Ja tvrdim cijelo vrijeme od samog početka mog rada da je roditeljima potrebna najveća podrška i edukacija. Tako da, eto, dragi roditelji, prije svega nemojte zaboravljati sebe. Vrlo često to radite, zaboravljate sebe i provodite, sve se vrti samo oko djeteta. Naravno da se mora vrtiti kad imate dijete s poteškoćama u razvoju, ali nemojte zaboraviti odvajati vrijeme za sebe, činiti nešto što vas veseli, bilo da je to minutu, sat, 3 sata, 5 sati, cijeli dan, cijeli vikend, ali odvojite to, planirajte to vrijeme unaprijed za sebe, jer ako se vi osjećate bolje i vaše dijete će se osjećati bolje, to se osjeti. I naravno da to utječe i na drugu osobu, utječe i na vaše dijete, ali utječe i na cijelu obitelj i na vašeg partnera. Tako da molim vas, vrijeme za sebe je vrlo, vrlo važno i počnite ga odvajati. Isto tako vrijeme vas i vašeg partnera zajedno provodite, planirajte vrijeme zajedno sami. To je isto važno. Ljudi vrlo često i to zaboravi. Jednostavno taj kaos kada imate dijete s poteškoćama u razvoju i to cijelo ludilo ljude povuče. Tako da usporite tu, planirajte to vrijeme unaprijed. I također vrijeme kao cijela obitelj i vrijeme koje provodite sami s vašim djetetom. Fokusirajte se da ono bude što kvalitetnije. Znači ne idite na količinu vremena, ne morate provoditi 24 sata zajedno. Važno je da je to vrijeme koje provodite, da znate kud idete, da znate na kojim ciljevima radite, da znate kako pomažete svom djetetu, da znate kako i što u kojoj situaciji i da se vi osjećate kompetentno, jer taj način će to vaše dijete ne samo osjetiti, nego će to utjecati na njega i ona će razviti svoje vještine što je više moguće. Evo, želim vam zaista od srca da budete hrabri i ovaj video imala sam veliku potrebu ga snimiti zato što eto, dolaze mi ljudi iz cijelog svijeta, roditelji, i to je jedan problem koji se vuče skoro u svakoj porodici. Tako da stanite malo, razmislite o tome i zaista želim vam puno uspjeha na svim razinama.